23. nogometna Liga Zapad stigla je do 22. kola u kojem smo vidjeli dva međusobna istarska dvoboja te jedno gostovanje predstavnika s juga Istre. Na Verudi su se susreli Brodograditelji i Buježi, a gosti su bili uspješniji s 1:4. Domaću pobjedu u istarskom derbiju ostvarili su na Zelenicama igrači Roberta Paliske protiv Pazinke s minimalnih 1:0. Medulin je istim rezultatom upisao poraz na gostovanju protiv Cresa. Od ostalih dvoboja, lider iz Krka stradao je u Kostreni kod Pomorca s 1:0. U Hreljinu je domaći Naprijed pobjedio Vinodol s 3 gola i bez i jednog primljenog, dok je u Senju Nehaj slavio protiv Kraljevice s 2:0. Tablicu i dalje predvodi Krk s 41 bodom, a slijedi potom Vinodol s 36. Ekipa Saše Kolića i dalje drži visoko treće mjesto sa bodom prednosti ispred Nehaja, 2 boda prednosti ispred Rudara i 4 boda prednosti ispred šestoplasiranog Pomorca. Na sredini tablice je Naprijed s okruglih 30 bodova, dok je ekipa sa sjevera Istre na 9. poziciji uz 27 bodova, to jest jednim više od ekipe iz centralne Istre. Cres drži 11. mjesto s 22 boda, dok je pretposljednja Crkvenica s 19 bodova. Posljednja momčad je i dalje Medulin s 10 bodova iz 21. utakmice. Raković iz Uljanika predvodi listu strjelaca s 14 pogodaka, a slijedi ga je Nehajev Tomac sa 13 goditaka. Mendrila iz Pomorca zabio je 12 golova, dok je Rudarov Juričić stigao do 11. goditka u ovoj sezoni. Iduće 23. kolo treće nogometne Lige Zapad igraju na Zelenicama Labinski Rudari i pretposljednja momčad iz Crkvenice. Nakon poraza u prošlom kolu, Pazinska Plava Legija dočekuje Senjski Nehaj. Mogu li Buje u gostima protiv Kraljevice pokazati sjajne igre iz utakmice s Uljanikom? A može li i Medulin do pobjede protiv Napred iz Hreljina? Zaključno, Novi Vinodolski bit će poprište utakmice Vinodola i gostiju iz Kostrene. Rudar je nakon slabe predstave protiv Kraljevice ovom vikenda bio domaćin istarskog derbija protiv Pazinke, kluba čija pozicija na tablici ne odražava realnu snagu i taktičku spremnost ove ekipe. Momčad Roberta Paliske tako je ovu utakmicu ušla sa željom u nastavak lova za Uljanikom i Vinodolom, dok se Pazinka nadala trećoj pobjedi u nizu. Odmah na samom početku, tek što je lopta krenula sa centra, Rudar piše odličnu priliku kojom su mogli šokirati goste. Karić snažno tuče, ali ne pogađa vrata Pazinke. Labinjani su nastavili pritiskati, pa samo 5 minuta kasnije stup obrane Antonio Načinović glavom gađa suprotni kut i pogađa tik iznad prečke. Pazinka prijeti u 19. minuti preko Niklesa nakon odlične lopte bivšeg igrača Fontane Majkola Prenca. Gabriel Golja u dva navrata mogao odvesti svoju ekipu u rezultatsku prednost. Prvo je u 20. minuti tukao s 11 metara čisti obrana Pazinke, a potom i samo minutu kasnije nakon okomitog prodora na gol gostiju, niti ovog puta mreža se ne trese i na odmor se odlazi uz rezultat 0:0. U nastavku proradila je špica Rudara, Paolo Juričić imao je u 56. minuti priliku nakon lijepe varke kojom je dvojicu igrača plavih poslao u drugu stranu. U idućem napadu prijeti Pazinka preko Tankovića, lopta završava u gol autu, dojam je da je ipak nedostajalo malo koncentracije. I onda u 61. minuti prijelomni trenutak utakmice. Juričić lijepo prolazi, a sleđa ga, kaže glavni sudac utakmice, nedozvoljeno ruši Babić. Zbog takve odluke bilo puno pritisaka i negodovanja, no odluka se nije promijenila. Juričić precizno gađa i matira Mendikovića za, pokazat će se, konačnih 1:0. Do kraja dvoboja upisali smo još i ovu priliku ponajboljeg igrača Rudara Gabriela Golje, koji u 71. minuti pogađa prečku Pazinke. Ovom je pobjedom Rudar stigao do 33. prvenstvenog boda i sada na 5. mjestu zaostaje za drugoplasiranim Vinodolom samo 3 boda. Već je ovog vikenda tako prilika za uhvatiti potpuni priključak u utakmici protiv pretposljednje Crkvenice. S druge strane, Plava Legija je nakon dvije pobjede u nizu ovog puta upisala minimalan poraz. U subotu je nova utakmica, na njihov teren dolazi još jedan težak suparnik, Senjski Nehaj. Nogometaši Buja došli su na Verudu kod Uljanika puni samopouzdanja nakon odlične predstave protiv Vinodola na svom terenu i pobjede protiv Medulina u prošlom kolu. Uljanik je evidentno u negativnom nizu, osim pobjede u kupu, vezali su do ove utakmice dva poraza i to protiv Rudara i Nehaja.
Buježi su utakmicu ušli disciplinirano i pametno, gradili napade, što im se u konačnici i isplatilo. Već na samom startu utakmice domaćina su šokirali dva brza pogotka. U prvoj minuti dvoboja Peroša rukom šalje loptu u 16-terac koja preskače Topića i dolazi do Vukilića za 1-0. Tek što se domaćin pribrao i nastavio utakmicu, gosti povećavaju na 2-0 preko Šoškića nakon još jedne greške Uljanikove obrane. No i obrana Buja imala je puno problema, a to najbolje koristi Mašović u 22. minuti koji daje svojoj momčadi nadu pozitivan rezultat na ovoj utakmici. Ali takva je nada trajala samo 6 minuta jer su Buježi još jednom povećali vodstvo. Igrala se 28. minuta, Šoškić zabija svoj drugi zgoditak na utakmici nakon što se potpuno sam našao na drugoj strani Uljanikova 16-terca. U drugo poluvrijeme gosti su ušli s novim golmanom nakon što je Mendiković ozlijedio glavu u jednom od duela. Igrala se 51. minuta, kapetan Uljanika odlično ubacuje, a pokušaj Gljanovića prolazi tik u stativu. 10 minuta kasnije, Gobo je zaprijetio iz daljine, pišemo fenomenalnu reakciju Milanoviću u dva navrata. Konačni rezultat postavlja u 77. minuti džoker s klupe Damir Bartulović. Golu je još jednom kumovalo odlično ubacivanje Peroše rukom i slaba reakcija Uljanikove obrane. Tu je postalo jasno da ovo nije dan brodograditelja i da će upisati treći poraz u nizu. Velika je to šteta s obzirom na titula naslova prvaka doista na dohvat ruke. S druge strane, Buježi su odličnim prezentacijama stigli do 8. prvenstvene pobjede, a pozitivan niz pokušat će ovog vikenda staviti na teškom gostovanju protiv Kraljevice. U 22. kolo 4. ranga međužupanijskog natjecanja skupine Rijeka donijelo je istarskim klubovima ukupno 7 bodova, odnosno po jedan remi, jedan poraz i dvije pobjede. Odlična predstava mladostaša na Olivi u režiji Ostovića i Bogdana, koji su skrojili remi u srazu sa Omišljem, završilo je 2-2. Banjole su pokleknule na Krasici, Bakrani su bili uspješniji, s minimalnom pobjedom jedini gol zabio je Erceg na početku utakmice. Kanarinci su nastavili lov za liderom prvenstva, po jedan gol u svakom poluvremenu bio je dovoljan za slavlje nad Klanom od 2-0. Belovršani su slomili otpor Lokomotive rezultatom 2-0, golove su zabijali Bogdan i Antanasković. Od utakmica primorsko-goranskih momčadi treba izdvojiti pobjedu fenjeraša prvenstva Zameta protiv 6. momčadi prvenstva iz Otočca. Lider prvenstva slavio je s minimalnih 1-0 protiv Drage, dok je na utakmici Gospića i Novalje palo čak 9 golova, domaćin je zabio jedan više i tako uzeo 3 boda. Rovinj je nastavio lov za Halobijanom koji na vrhu tablice ima 2 boda prednosti. Treća momčad je istarski predstavnik s jednog od bržuljaka Pule, dok četvrtu poziciju drži Omišalj. Lokomotiva se nalazi na 5. poziciji s 33 boda, baš koliko ima i Otočac na 6. mjestu. Borac je na sredini tablice, a slijede potom Novalja i Fažanska Mladost. Banjole su na okruglom 10. mjestu, Draga na 11. a Klana na 12. Pretposljednja momčad i dalje je Gospić, a fenjeraš prvenstva je nogometni klub Zamet. Pičuljan iz Lokomotive i dalje je na vrhu liste strijelaca s 23 gola, a Velovršanin Antanasković slijedi sa 16 goditaka. Skupina od 6 igrača zabila je 10 golova, a to su Duka Đin, Eldić, Klapan, Kovačević, Ahmad Čerbini i Vejcer. Iduće 23. kolo 4. nogometne lige skupine Rijeka otvaramo istarskim derbijem na Velom vrhu, gdje kod 3. momčadi prvenstva gostuju igrači Mladosti iz Fažane. Rovinjski Kanarinci putuju kod osmoplasirane Novalje, a Banjole će na svom terenu ugostiti fenjeraša Zamet. Spomenimo još i kako će Lokomotiva snage sučeliti protiv Gospića, a Klana igra protiv lidera prvenstva. Bakarski Borac putuje na susret protiv Drage, a zanimljiv okršaj očekuje nas i u Otočcu gdje dolazi 4. ekipa prvenstva. U
21. kolo najvišeg ranga županijskog nogometa u Istri ponudilo je samo jednu pobjedu gostiju, dvije pobjede domaćina i tri remija. Na Pinetu je došao Umag i trokorakom stigao do Slavlja, zabili su Prodan, Babić i Manić, a utakmica je obilježena fair i korektnom igrom s obje strane. Svojevrsno iznenađenje dogodilo se na Konfinu, domaća Mladost i lider prvenstva odigrali su utakmicu sa po dva zgoditke na svakoj strani i tako podijelili bodove. Još jedan remi upisali smo na Grabri između Muntića i Ližnjana. Podjela bodova bio je realan rezultat, a zabili su u prvom poluvremenu Ognjenović i Ljubas. Fontana se vratila na pobjedničke staze i petardom sa svog terena ispratila ekipu Fatosa Hođe. Pamić i Fable izveli su ofenzivne sastave u Žminju, a domaćin je u konačnici preko Damjanića, Lepinice i Križmana stigao do pobjede od 4-1. Konačno, Rabac je nakon pobjede u prošlom kolu kod Potpična, ovog puta stigao do vrijednog boda protiv favoriziranog Vrsara, završilo je bez pogodaka. Uvijek zanimljiva prva županijska nogometna liga i dalje ljubiteljima nogometa zadaje glavobolje pri samoj pomisli tko bi mogao biti prvak. Tako je u trenutnoj konkurenciji prvih pet klubova, između kojih je najveća razlika samo 4 boda. Lider Isa Vicente posrnuo je ovog vikenda, ali zato nije Fontana koja se približila na bod za ostatka. Na trećem je mjestu Žminj s jednim bodom manje od ekipe Vjekoslava Dorčića i jednim bodom više od Umaga. Niti Ližnjan se nipošto ne smije otpisati, trenutno je peti na tablici i ima 39 bodova. Vrsar i dalje matematički može biti prvak, a u ovom trenutku nalazi se na šestom mjestu s 33 boda. Iskra je na sredini tablice, a potom slijede Istra iz Pule, Potpičan i Mladost iz Rovinjskog Sela. Posljednje tri momčadi su Muntić, Rabac i Vršnjan. Ne samo da je neizvjesno koji će klub osvojiti prvenstvo, nego je također neizvjesno i koji će igrač odnijeti titulu najboljeg strijelca. Trenutno prvo mjesto drži Brombara iz Umaga, a slijede ga Jašarević također iz Umaga i Žulić iz Žminja. Na trećem mjestu Matija Mišan iz lidera prvenstva, a 12 pogodaka dali su Ljubas i Urošević iz Ližnjana. Ostalo nam je mjesec dana do kraja prvenstva, a iduće kolo igra se već ovog vikenda kada na teren izlaze Vrsar i Žminj u derbiju kola. Bodovna razlika između ove dvije ekipe je samo 8 bodova, a obje ekipe moraju ići na pobjedu želi zadržati korak za vodećim dvojcem. Fontana će nakon visoke pobjede protiv Iskre, ovog puta snage su čeliti na Dumbrovi s Potpičnom. Muntić će nakon Umaga ugostiti momčad iz Vineža, dok će ekipa Saše Lukmana na još jedno teško gostovanje u Ližnjan. Lider prvenstva ugostit će posljednju momčad prvenstva iz Višnjana, a klub Ivana Vidovića na svom terenu odigrat će važnu utakmicu protiv Istre iz Pule. Nakon što je u posljednje tri utakmice od ove Fontana prosula vrijedne bodove u utrci za naslov prvaka, upisavši dva poraza i jedan remi, na njihov je teren došla odlična momčad Fatosa Hođe. Vineška Iskra stigla je na ovu utakmicu nakon pozitivnog niza od tri pobjede, stoga se očekivala tvrda i atraktivna igra. Robert Vlizlo naglasio je svoj dan već u 10. minuti utakmice kada je odlično tukao iz slobodnog udarca, ali loptu još bolje zaustavlja Sami Osmić. Prvi gol na utakmici pao je samo 9 minuta kasnije preko još jednog raspoloženog igrača Gjurkinovskog. Ovog puta Osmić nije reagirao na željeni način i Fontana vodi 1-0. Iskra je prvi ozbiljni udarac uputila nakon pola sata igre preko Bojkića, spreman je Milocani. Spomenuti vratar sjajno je reagirao i na ovaj lukavi pokušaj gostiju u ovoj situaciji, na izgled bezobasna lopta dobro je namučila vratara Fontane. Iskra je nastavila pritiskati i minutu kasnije upisala još jednu priliku, Milocani još jednom odlično postavljen. Zastao je dah na tribinama u Fontani nakon što se iz ovog slobodnog udarca zatresla stativa Iskre. Zanimljivu situaciju vidimo u 34. minuti utakmice. Vlizlo prvi dolazi do lopte i pada, a Budimir ocjenjuje da je Pamić napravio prekršaj za penal. Ovogodišnje pojačanje Fontane odmah i preuzima odgovornost i vodi svoj momčad na 2-0. Terlević je svoju sreću okušao i pred kraj prvog poluvremena kada je s 30 metara snažno tukao, a Osmić nakon odbijanca uspijeva sačuvati svoju mrežu. Sličnu situaciju vidimo i minutu kasnije. Vlizlo odlično puca s 18 metara, Osmić brani, a lopta završava na prečki. Terlević je na samom startu drugog poluvremena zabio za 3-0, odlična reakcija Fontaninog napadača nakon greške iskrene obrane.
Isti napadač našao se i u 64. minuti u izglednoj prilici za svoj drugi pogodak, Osmić brani, a u naletu je Vlizlo koji svojoj statistici dodaje još jedan zgoditak na susretu. Iskra je potom krenula na sve ili ništa, sjajan udarac u ovoj prilici pišemo Aliću, a moramo pohvaliti i paradu Fandaninog vratara. A kada Alić ne može iz slobodnog udarca, može iz same blizine nakon fenomenalnog prolaska Murtića po desnoj strani. Konačnih Fontana 5, Iskra 1 postavlja Gjurkinovski u 80. minuti odlično plasiranim udarcem u sami kut Iskrinog gola. Fontana je tako prekinula crni niz i vratila se pobjedama, a ova je 13. u 20 prvenstvenih utakmica. Iduće kolo igrači Vjekoslava Dorčića moraju po pobjedu, ne bi li zadržali korak za vodećim sa Vičentinima. S druge strane, Iskra je nakon 3 pobjede u nizu ovog vikenda upisala poraz. U idućem kolu spremni su za pobjedu dolazi respektabilna ekipa Denisa Išića iz Montića. Iako su ih mnogi proglasili prikrivenim favoritom za nastup prvaka, Žminci su u posljednja 3 kola do ovoga upisali 2 poraza i 1 remi. Gladni pobjeda i opravdanja statusa favorita za vrh tablice dočekali su na svom terenu momčad iz Potpična. Gosti ne znaju za pobjedu još od 13. studenoga prošle godine, a u ovom proljetnom dijelu prvenstva osvojili su samo 2 boda. U takvoj situaciji prvi prijete plavi i odmah vidimo gol u mreži Potpična. Damjanić je u 9. minuti bio uvjerljiv nakon nesebičnog dodavanja na drugu stativu i Žmin vodi 1-0. Minuta kasnije, prvu pravu priliku za goste vidimo preko Funčića koji je izbio sam pred gol Žminja, a fantastičnu intervenciju pišemo Horvatu. Sandi Križman najbliže pogotku u prvom poluvremenu bio je u 31. minuti kada nakon prolaska po desnoj strani pogađa mrežu, ali s vanjske strane. No zato je njegov kolega Lepinica sjajno pogodio u 41. minuti, ništa u ovoj situaciji nije mogao Aničić na vratima gostiju. Tračak nade Potpičnu daje pred kraj prvog poluvremena Fornažar prekrasnim pogotkom i slobodnog udarca. Izvještaj s drugog poluvremena otvaramo još jednim zgoditkom za domaćina. Neumoljiv je svojim drugim pogotkom na utakmici bio Lepinica u 55. minuti susreta. Do hat-trika je isti igrač mogao i samo nekoliko minuta kasnije, ovog puta ipak je nedostajalo malo preciznosti. Konačnik Žmin Potpičan 4-1 postavlja Križman u 85. minuti dvoboja svojim četvrtim pogotkom u prvenstvu, a snimku gola nažalost nismo dobili. Bila je to vrijedna pobjeda Žminja koji je ostao na samo 2 boda za ostatka za vodećim sa Vičentinima. Borbu za naslov prvaka tako nastavljaju dalje, no neće biti lako jer ovog vikenda gostuju Vrsaru koji dalje matematički polaže nade na vrh tablice prvenstva. S druge strane, Potpičan se mora podhitno trznuti jer iz pozadine prijete mladost Montići i Rabac. Prilika za nove bodove tako je za 4 dana na Dumbrovi protiv drugoplasirane Fontane. Nakon troboda ostvarenog prošle nedjelje kod Potpična, Rabac je stigao do vrijednog boda protiv favorita iz Vrsara. Znajući da su Višnjanci izgubili, za momčad s Mestalje bilo je važno sačuvati gol i dodatno pobjeći posljednjoj momčadi prvenstva. Takav pristup je u konačnici i uspio, a gledatelji nažalost nisu gledali povezanu igru s obje strane, pa se pristup sveo na ono najvažnije kako ne primiti pogodak. Prvih 10 minuta proteklo je mirno na obje polovice terena, a onda prvu pravu priliku pišemo Rapcu preko Domagoja Kralja u 12. minuti nakon udarca iz daljine. To je motiviralo goste, pa je Pavičić samo 2 minute kasnije izbio pred gol domaćina, ali uputio slabašan udarac prema vratima. U 21. minuti gledatelji su nažalost mogli vidjeti i čuti neprimjereno ponašanje na sportskom terenu, a u seriji vrijeđanja Matošević se dotaknuo i saveza i sudačke organizacije. Na tome se nije stalo, pa je imenovani bacio kostobrani dres u tehničkom prostoru svoje momčadi. No, vratimo se mi sportu. Dobrić je u 30. minuti odlično utrčao u prostor, no vratar Vrsara sjajno reagira. Drugo poluvrijeme nastavilo se u sličnom ritmu. Belušić je za domaćina bio jedan od boljih igrača, a blizu pogotku bio je u 52. minuti. Uslijedila je potom šansa Vrsara i slobodnog udarca, fenomenalan udarac Knapića koji je u igru ušao na poluvremenu utakmice. Gosti su u 63. minuti opasno živjeli,
a nakon dva udarca uspjeli su svoju mrežu sačuvati netaknutom unatoč pokušajima iz blizine. Tako je Vrsar došao do 33. prvenstvenog boda i nije iskoristio posrtaj Ližnjana u Montiću. U idućem kolu gosti će na svom terenu dočekati uvijek neugodnu ekipu iz Žminja. Rabac nastavlja s odličnim partijama, nakon pobjede na Dumbrovi ovog puta došli su do trećeg remija u prvenstvu. Ovog vikenda Rabac će zasluženo odmoriti i pripremiti se za konačni svibanjski sprint u završetku prvenstva. Nakon pobjede protiv Umaga i poraza od lidera prvenstva, momčad Denisa Išića pružila je odličnu partiju protiv favoriziranog Ližnjana. Na Grabre je tako došla peta momčad prvenstva koja matematički i dalje može uzeti naslov prvaka u vrlo neizvjesnoj završnici natjecanja. Ližnjanci su nošeni pobjedom protiv Fontane u prošlom kolu, ovog puta priželjkivali 3 boda, no to se u konačnici nije dogodilo. Odmah na početku izdvojili smo i jedan od ljepših pogodaka kola. Ognjenović šalje na izgled bezopasnu loptu u prostor koja naglo pada i vara golmana Ližnjana za 1-0 za njegov prvi zgoditak u prvenstvu. Ali Ližnjanci se ne predaju preko fantastičnog Ljubasa, pogađaju za 1-1 i njegov 12. pogodak u prvenstvu s kojim se izjednačio s klupskim kolegom Uroševićem. Gosti su nastavili pritiskati, a mi pišemo i ovaj pokušaj iz slobodnog udarca od strane Licarda. Nije to bila prilika koja bi ozbiljno ugrozila Crljenicu. No, spomenuti vratar dobro se protegnuo nekoliko minuta kasnije, kada je Kontošić tukao iz daljine nakon greške domaće obrane. Montić je uskoro ponovno zaprijetio, Jurić visoko skače i puca, mreža se ne trese. U drugom poluvremenu igrači su se potpuno povukli i čekali greške suparničke obrane. Tako u 67. minuti pišemo priliku za goste iz daljine, ali spreman je na to odlični vratar Montića. Konačno, još jedna prilika za Ližnjance, ovog puta preko Licarda, kojem ipak nedostaje preciznosti u ovoj situaciji. Nakon svega, ipak neodlučan rezultat koji je više usrećio domaće igrače nego goste. Montić je sad već vrlo izgledno ostao u najvišem rangu županjskog nogometa, pa može nastaviti igrati za prestiž već iduće kola protiv Iskre, dok je Ližnjan izgubio 2 boda u ovoj utakmici važnih kako bi se bodovno izjednačio sa Žminjem na 3. mjestu. Priliku za to imat će ovog vikenda kada na svom terenu igra protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela. 7 pobjeda u nizu za Smoljanci Sloboda ove sezone dovelo ih je na sami vrh prvenstvene tablice i prometnulo glavnog favorita za naslov prvaka. Međutim, nešto se ipak pitalo i odličnu momčad Saše Lukmana, koji polako slaže kockice s talentiranim igračima. Vidjeli smo tako 4 gola na susretu, koji je u konačnici na Kunfinu pred 200 gledatelja završio podjelom bodova. Domaćin je odmah u prvoj prilici na susretu realizirao ubačaj iz kuta na najbolji mogući način, odlično se u gužvi snašao Mehmed Agić za 1-0. Nije stalo samo na ovoj prilici, Mladostaši su nastavili pritiskati, pa 10 minuta kasnije pišemo novu šansu. Ovog puta mrežu gostiju nije uspio zatresti Milovan nakon običnog otvaranja igre po desnoj strani terena. A kada ne iskoristite takvu priliku, stigne kazna na drugoj strani. Mišan Matija 2 minute kasnije izbija u pratnji dvojice Pranića pred golu domaćina i pogađa iz poluvoleja za prvo iznenađenje na susretu. Potpuni preokret vidimo u 25. minuti, kada se nakon dalekometnog ubacivanja i malog glavometa, lopta odbija do Ivančića, a ovaj sruba 16 metara pogađa sami kut gola za 1-2. Bude se Mladostaši u 29. minuti susreta, koji domaćim navijačima priređuju još jedan pljesak rukama. Ponovno je bilo kobno ubacivanje iz kuta i ponovno se najbolje snalazi Milovan. Najbliže novom pogotku u prvom poluvremenu bili su gosti u 35. minuti, trese se stativa i to je sve od ovog dijela utakmice. Selimo u 50. minutu, vidno motivirani domaćini bacaju karte u napad, pa novu šansu pišemo, ovog puta sjajnu obranu pripisujemo Tomišiću koji paradom sprečava novi zgoditak. Ponajbolji igrač Smoljanci Sloboda, Maro Mišan, u 57. minuti tukao i slobodnog udarca, no lopta prolazi tik uz prečku. Do kraja dvoboja upisali smo još po jednu priliku na svakoj strani i to u sudačkoj nadoknadi. Gosti su tako u 92. nakon ubacivanja na drugu stativu natjerali Arnoša na fantastičnu obranu,
dok su domaći igrači pitanje pobjednika mogli riješiti u idućem napadu, no lopta niti ovog puta ne završava u mreži. Remi je tako realan rezultat s kojim nezadovoljni mogu biti igrači obje momčadi. Mladost je propustila približiti se potpičnu na 9. mjestu, dok je ekipa iz Savičente propustila zadržati prednost pred Fontanom. Iduće kolo tako će biti nova prilika, Mladost očekuje zahtjevan susret protiv Ližnjana, dok će lider prvenstva favoriziran ući u dvoboj protiv Fenjeraša prvenstva. Iz utakmica drugog ranga županijskog natjecanja u Istri, odigranih ovog vikenda kudi kamo zadovoljni svojim kućama otišli su gosti. Miljanovićeva se momčad briljantnom partijom vratila na poziciju broj 5 i s isto toliko zabijenih golova slavila protiv Petrovije. Buzet je gostovao na Huzalici i išao je na sve ili ništa, što im se u konačnici isplatilo jer su slavili s 2:3. Velika je to pobjeda vrijedna ostanka u ligi. Pominjani su preko Terzića upisali 3 boda, ovog puta pala je Vižinada. Tuzličev Eurogol i 2 domaća autogola obilježila su visoku pobjedu Vodnjana na Brtonigli Nova Vas, za koju su zabili Đurešić Avarović. Marčana je gostovao u Svetom Petru u šumi i zabila 2 gola za nova 3 boda. Treba istaknuti i kako je ova pobjeda došla uz 2 crvena kartona na strani gostiju. Derbi kola između prve dvije momčadi odigrani u Dajli, a istoimeni klub slavio je s visokih 6:1 protiv druge momčadi prvenstva. Zaključno, Štinjanci su se nakon mjesec dana posta vratili pobjedama i slavili u susretu s Kanfanarom rezultatom 5:2. I dalje je vrlo neizvjesno na vrhu tablice druge županijske nogometne lige. Dajla je pobjedom protiv Arne Peruški stigla do 52. boda u prvenstvu, a njihov protivnik iz prošlog kola slijedi na drugoj poziciji sa samo bodom zaostatka. Marčana i Štinjan, 2 su kluba na 3. odnosno 4. mjestu koja imaju 47 bodova. Istra i Stara skupila je 40 bodova što ju je svrstalo na 5. mjesto, a Istru u stopu prati Vodnjan s 2 boda manje. Sredinu tablice drže Petrovija, Kanfanar, Kaštelir Labinci i Puris, a razlika je između navedenih klubova najviše 3 boda. Brtonigla Nova Vas je 11. Buzet 12. dok su Plomin i Vižinada pretposljednje, odnosno posljednje momčadi prvenstva. Šnur u ovom kolu nije zabio pogodak pa i dalje drži vrh sa 35 goditaka. Slijede Matošević s 22 i Krčalić s 20 golova, 2 igrača iz lidera prvenstva. Maksuti iz Istre je na 4. mjestu s 19 pogodaka i ima jedan više od Vazgeća i Štinjana. Borbom 7. i 8. momčadi prvenstva otvaramo 22. kolo drugog ranga županijskog natjecanja. Sučelit će se tako Petrovija i Kanfanar. Derbi kola definitivno je utakmica između Štinjana i Dajle. Arne Peruški će nakon poraza od lidera prvenstva ovog vikenda do bodova pokušati doći preko Purisa. Marčana na svom terenu igra protiv Brtonigla Nova Vas, a u Vodnjanu se susreću istoimeni klub i gosti iz Plomina. U Vižinadu dolazi Kaštelir Lobinci, a u Buzetu je na rasporedu dvoboj 12. momčadi prvenstva i gostiju iz Stara. Treća županijska nogometna liga skupine Sjever pružila nam je čak 24 zgoditka u samo 4 dvoboja, odnosno u prosjeku 6 po susretu. Livade su pod trenerom Igorom Cotićem pružile dobar otpor protiv Momjana koji je u konačnici slavio s 3:0. Babići su na svom terenu pobijedili sa 4:0 Grudnjan Oprtalj. Hat-trick je postigao Blaž Brudar, a jedan je dodao Mateo Radin. Umaška Moela stigla je u Marušiće s 8 igrača, odigrali su svih 90 minuta i izgubili s visokih 10:1. Počasni pogodak zabio je Marko Žutelija. Napetosti nije bilo ni u Svetoj Mariji na Krasu, Dinamo je pogodcima Jakovljevića, Reljića i Kamenčića uvjerljivo slavio protiv Galeba sa 6:0. Nakon 11 kola na vrhu je i dalje Momjan s 29 bodova, a potom slijedi Dinamo na drugom mjestu s bodom manje. Babići imaju 22 boda i trenutno su na 3. poziciji. Marušići drže 4. mjesto sa 16 bodova, a Galeb je na 5. poziciji sa 11 bodova. 9 bodova skupio je Grožnjan Oprtalj, a posljednje dvije momčadi, svaka sa po 6 bodova, su Livada i Mojela. Dva igrača dijele prvo mjesto na listi strijelaca sa 12 pogodaka. To su Mijatović iz Marušići i Vidaković iz Dinama. Primorac iz Mojele i Reljić iz Dinama trenutno su na drugoj poziciji sa 11 goditaka. Nesim iz Galeba zabio 10 golova, dok je za skoku iz lidera prvenstva 9 puta tresao protivničke mreže.
sve oči su iduće kola uprte u derbi prve i druge momčadi prvenstva, odnosno Momjana i Dinama. Hoće li domaći napraviti veliki korak ka naslovu prvaka ili će gosti skočiti na prvo mjesto, ostaje nam za vidjeti već ovog vikenda. Važnu utakmicu također igraju i Galebi Marušići, dok će Mojela ugostiti Babići. Zaključno, ostaje nam odgovoriti i na pitanje mogu li Vade pobjedom protiv Gržnjan Oprtalj pobjeći od dna prvenstvene tablice. Najniži rang županijskog nogometa skupine Jug ponudio nam je čak 3 dvoboja koja su završila rezultatom 3:1, a vidjeli smo i jedan remi te jednu pobjedu rezultatom 0:2. Tako se u prijenosu uživo na ovom YouTube kanalu Cement osvetio Valbandonu za poraz u prošloj polusezoni, a u Galižani je između istoimenog kluba i Valdebeka završilo bez pogodaka. Domaći Šišan bio je na pragu iznenađenja vodstva na poluvremenu, a onda su se gosti iz Draše probudili i u konačnici slavili s 1:3. Peroj je iskoristio posrete Valdebeka i s 3:1 protiv Poleta napravio veliki korak ka naslovu prvaka. Dodajmo još i da su Manjadvorci nastavili s dobrim igrama i slavili u lokalnom derbiju protiv Barbana 0:2. Peroj je na vrhu tablice pobjegao prvom pratitelju Valdebeka za 2 boda, a Raši Valbandonu za 5 bodova. Na 5. je mjestu Barban s 26 bodova, a slijedi Cement koji je pobjedom u ovom kolu skočio na tablici za 2 mjesta i sada ima bod više ispred Galižana i Poleta. Manjadvorci drže 10. mjesto, a posljednji Šišan sa samo 2 boda u 15 utakmica. Peroj je na vrh liste strijelaca poslao Vučetića s 19 pogodaka. Slijedi Valdebekov Širol s 5 pogodaka manje, dok je na 3. mjestu još jedan igrač Peroja, Matija Kraljević, s 11 goditaka. Uz njega isti broj pogodaka zabio i Kruškić iz Valbandona. Iduće kolo otvaraju 6. svibnja Valbandon i Barban, odnosno 4. i 5. momčad prvenstva. Manjadvorci će nakon pobjede protiv Barbana ovog vikenda dočekati lider prvenstva. U Snašićima se susreću domaći Polet i Fenjeraši Šan. Raša i Galižana igraju važan susret, a isto očekuje Valdebek koji mora loviti pobjedu protiv preporođenog Cementa. Nogometni kup Istre stigao je do četvrtfinala. Natjecanje je to koje redovito bude prilika za one klubove nižeg ranga da dosegnu svoj trenutak slave, baš onako kako je prošle godine učinila Fontana plasiravši se u finale kupa. Prvi susret odigrao se između 3. ligaša iz Središnje Istre te Jadrana iz Poreča, kluba koji je najviše rangiran u Istarskoj županiji. Popularni vječiti derbi tako je završio bez pobjednika u regularnom dijelu, a gosti su u konačnici boljim izvođenjem 11-teraca prošli u daljnju fazu natjecanja. Zanimljiv i sadržajni susret vidjeli smo između 3. ligaša iz Pule te Ližnjana, Uljanik tako nije dopustio nikakvo iznenađenje i s 5 golova uz 2 primljena nastavlja svoje natjecanje dalje u polufinalu kupa. Na rovinjskoj Valbruni susreli su se rovinjski Kanarinci i Banjole, dvije momčadi koje nastupaju u 4. nogometnoj ligi skupine Rijeka. Malo nogometnim rezultatom od 8:3 završilo je u korist Rovinja, a gledatelji su mogli vidjeti 2 hetrika i 1 autogol. Zaključno, zelenice su bile poprište utakmice 3. ligaša Rudara i županjskog 2. ligaša Štinjana u utakmici koja se odigrala tek jučer zbog ranije odgođenog termina. Tako je Štinjan pružio odličan otpor, a Labinjani su slavili s minimalnih 1:0, strijelac odluke bio je Salihović u 47. minuti utakmice. Polufinalne utakmice na rasporedu su 9. svibnja od 18 sati, a susreću se Porečki Jadran i Rovinski Kanarinci, te Labinski Rudari i Pulski Brodograditelji. Na terenu u Viškovićima kraj Koromačna susreli su se domaći Cement i gosti iz Valbandona. Na ovom je igralištu s jednim od najljepših pogleda u Istri, sjetit će se pravi poznavatelji nogometa u Istri, sad već davne 77. godine prošlog stoljeća, pred 2500 gledatelja gostovala Crvena zvezda i to u sastavu koji je iste godine osvojio titulu prvaka Jugoslavije. Ovdje se, nažalost, nije skupila tolika brojka gledatelja, a sudeći po prikazano na terenu od strane obje ekipe, nitko se ne bi iznenadio da je to doista i bio slučaj. U prvoj polovici prvenstva, Valbandon je zasluženo slavio s 3:0 na svom terenu, pa se Cement htio revanširati za poraz, ali iskoristiti priliku za skok na prvenstvenoj tablici.
S druge strane, gosti su u lovu na vrh prvenstva i ovu su utakmicu dočekali kao treće plasirana momčad iza lidera i Peroja i drugoplasiranog Valdebeka, pa su im bila potrebna dodatna 3 boda. Kako su kapetani momčadi vidjeli ovaj dvoboj u samoj najavi utakmice, poslušajmo u nastavku. S nama je kapetan Cementa Ivan Dušić. Kapetane, što očekujete današnje utakmice? Evo, očekujem dobru utakmicu. Spremni smo, treniramo, atmosfera u klubu i oko kluba je dobra. Očekujemo pobjedu kao i svaku utakmicu. Evo. Balmanov je dobra ekipa, vi ste se spremali i danas ste puni motivacije da uđeš u ovaj dvoboj. Puni smo motivacije, odradili smo dobro pripreme, ima nas brojčano 23-24, znači spremni smo. Spremni su, dečki su raspoloženi, stvarno ono, trenizi su odlični, igramo na trenizima dobro, igramo utakmice dobro do sada, znači očekujemo najbolje. Najbolje, to je pobjeda svaku utakmicu. Po 3 boda danas. Po 3 boda, kako tako, po 3 boda. Super. To je to. Hvala. S nama je kapetan Valbanona. Kapetane, što očekujete u današnjoj utakmici? Pa očekujemo čvrstu, dobru, fair utakmicu i nadamo se našoj pobjedi. Pobjedili ste u prvom dijelu polusezone, sada također idete po pobjedu. Pa tako je, da. Prvo smo dobili 3-0, a sad nadamo se ovdje da ćemo ponoviti taj rezultat. U redu, hvala lijepo. Iako su obje momčadi najavile puni pljen, Rončević Zoran bio je u objektivno teškoj situaciji zbog nedostatka nekoliko ključnih igrača poput najboljeg strelca Kruškića, Sertića koji je zabio 5, odnosno Kristijana Peruška koji je zabio 3 pogotka u dosadašnjem dijelu sezone. S druge strane, Cement je igrao bez Dina Benazića i Danijela Hrvata. Tako su gosti nastupili u formaciji 4-4-2 sa Českinovićem na vratima, a tu su još bili Janko Udovičić, kapetan Ranosović Igor, Petrić, Petrović, Gržinić, Ivetić, Kanjir, Rončević i Sertić. Domaći strateg Miskić Suvad izveo je ofenzivnu formaciju 4-1-3-2 sa Spasićem na vratima, a u prvih 11 nastupili su još Cukon Toni i Martin, Bakija, Omanović, Palić, Miskić Maksim i Moris, kapetan Dušić, Peruško i Kurjaković. Nogometni savez Županije Istarske za ovu utakmicu odabrao sljedeću sudačku trojku, Terković Karol iz Kršana kao glavni sudac, dok su Brečević Elvis i Bečirović Alen iz Labina bili pomoćni suci, a delegat utakmice bio je gospodin Marko Đinić iz Nedešćine. Uvodnih 5 minuta prošlo je u opreznoj igri na svakoj strani, a onda je odlična dubinska lopta gurnula Kanjera u poziciju za gol, kojeg u pravo vrijeme sprečava Spasić izvrsnim izlaskom sa svojih vrata. No, Ivamanon ima svoju važnu kariku na vratima, što vidimo u 9. minuti utakmice, kada Maksim Miskić ne uspijeva iskoristiti poklon gostujuće obrane. Cement je često prijetio iz prekida, a prvo u nizu prilika bila je preko Omanovića koji šalje opasnu loptu u 16-terac Valmanona, no Peruško ne uspijeva uputiti udarac na željeni način. 5 minuta kasnije, Kurjaković je mogao nakon ubacivanja iz kuta pogoditi gol gostiju, ali nedostajalo je ipak malo koncentracije u ovom pokušaju. I onda prijelomni trenutak prvo poluvremena. Toni Martin je potegao po lijevoj strani, dodao za Kurjakovića koji poteže u sami kut gola, Českinović brani, a u naletu loptu u mrežu posprema Tonicu Konza 1-0. S tim se rezultatom otišlo na odmor. U nastavku Vabanon baca sve karte u napad, pa u 51. minuti vidimo dalekometni prizemni pokušaj kapetana Ranosovića, Spasić brani nogom. Samo minutu kasnije, dvije odlične šanse za bijelo-plave kada iz neposredne blizine Maksim Miskić 2 puta pogađa prečku gostiju. U 60. minuti vidimo nepotrebni drugi žuti karton za Petrića, zbog čega Valbanon ostaje s igračem manje na terenu. Takvu igračku prednost domaćin odmah koristi i u idućem napadu povećava vodstvo na 2-0 nakon što je Roberto Peruško sjajno pogodio asistenciju, pišemo, kapetanu Dušiću. Međutim, gosti se ne predaju, 5 minuta kasnije, Udovičić koristi odlično ubacivanje i kao najviši u skoku glavom pogađa za smanjenje Cementova vodstva. Domaćin je mogao u 70. minuti u 2 navrata zatresti mrežu Valmanona kada prvo pada napadač Cementa, a
A potom iz daljine svoju sreću okušava Ivan Dušić, Ćeskinović ponovno upisuje odličnu intervenciju. Sve dileme oko pobjednika u ovoj utakmici i konačnih Cemen 3, Babanon 1 postavlja u sudačkoj nadoknadi Dorijan Rajković nakon utrčavanja u peterac gostiju. Cement je tako još jednom pokazao da je momčad za mnogo više domete od trenutnog, a ovom je pobjedom uz poraze Poleta i Galižane preskočio dva mjesta na tablici i sada završni svibanjski dio natjecanja čeka na 6. mjestu. S druge strane, Vabanon je ovim porazom udaljen od utrke za naslov prvaka, iako su matematički još uvijek u igri. Iduće kolo tako će Cement odvesti na Drozinu kod još jednog od kandidata za naslov prvaka, dok će Vabanon na svom terenu dočekati Barban u utakmici 16. kola 3. županijske nogometne lige skupine Jug. S nama je trener Cementa, treneru vrlo uvjerljiva pobjeda danas, rekli bismo evo, čestitke na rezultatu. Kako ste vi vidjeli današnju utakmicu? Hvala prije svega. Pa mislim da smo bili bolji cijelu utakmicu. S time da smo mogli možda i prije riješiti pitanje pobjednika. Ali, dobro, kod 2-0 mislim da smo trebali utakmicu mirno privesti kraju. Malo smo se zakomplicirali, još smo imali igrača više, ali dobro, dobro je završilo. Mislim da je zaslužena pobjeda. Generalno govoreći, kako ste zadovoljni sa dosadašnjim dijelom sezone? Pa sa drugim dijelom sam jako zadovoljan, jer smo po bodovima možda tu među prve tri ekipe, mi smo znači, sve dobili jednu izgubili, drugu imamo sve dobivene, tako da ajde, pokazali smo da prvi dio je malo bio splet okolnosti, tek sam ja došao, novi trener, ekipa se nije još prilagodila, slabije pripreme ljetne i tako dalje, ali bez obzira bili smo i prvi dio dobre utakmice odigrali, malo je falilo sreće, tako da sad je došlo sve na naplatu i mislim da smo pokazali da imamo odličnu ekipu, dobro smo se spremili za drugi dio, tako da evo protiv Peroja koji je vodeći na tablici smo bili ravnopravni suparnik, tako da bilo je samo pitanje na koju stranu će ići pobjeda, tako da generalno sam zadovoljan. Evo, ajde, kako je krenuo prvi dio, sad smo super. Hvala i čestitke još jednom na pobjedi. Hvala vam. S nama je trener Valmanona, treneru danas poraz, nažalost, u ovoj utakmici. Kako ste vi vidjeli iz vašeg kuta gledišta? Pa, zaslužena pobjeda domaćina, bili su bolji tokom čitave utakmice. Mi smo u drugom poluvremenu probali nešto, neke stvari taktički promijeniti. U jednom dijelu smo uspjeli, na kraju nismo uspjeli. Čestitke domaćinu još jednom i čestitke mojim igračima. Veliki hendikep danas, nekoliko ključnih igrača je nedostajalo. Nažalost, dogodio se taj crveni karton koji je dojam da je prelomio samu utakmicu. Da, mislim da nije crveni karton prelomio utakmicu, ali izostanak naših igrača je bio popriličan, ali ne da mi tu plaćamo nešto, nego jednostavno i njih valja spomenuti, jer oni su dio ekipe i to je to. Generalno, vaše zadovoljstvo dosadašnjim dijelom sezone? Prvi poraz. Hvala. A jako zadovoljno. Hvala lijepa i sretno dalje u prvenstvu. Hvala vam.